Što se fudbala tiče, pred nama je meč odluke, meč protiv Nigerije. Argentina je prvi favorit i možda i ostane na tom mjestu, a ovo je za dvije selekcije ključan meč. Bez obzira na prve utakmice, ovo je i za Nigeriju, ali i za našu Bosnu i Hercegovinu novi početak. Naši momci su imali odličan debi, iako poraz protiv Argentine boli jer smo pokazali dobru igru, igru kojom sigurno možemo biti zadovoljni. Cijeli svijet sa simpatijama priča i piše o Sušićevim izabranicima i taj poraz protiv Argentine ne treba slaviti, treba izvući pouke i ići na pobjedu protiv Nigerije. Ova druga utakmica će pokazati zaista naše pravo lice, da vidimo koliko smo spremni u tim, kako da kažem, ključnim utakmicama. Jer svi znaju da mi ovu utakmicu ne smijemo da izgubimo. Ako ponove igru protiv Argentine, onda mogu slaviti i protiv Nigerije. Ovo je za naš tim ključni meč, svjesni su toga i igrači. Mislim da je to jedna vrlo bitna utakmica, ključna, tako da se kaže. Mi jedva čekamo, svjesni smo koliko nam je važna. Kao što je selektor rekao, znamo ako se izgubi utakmica da je već gotovo. Ali mi to nećemo dopustiti, borčamo se, mislim, ova utakmica je nama vrlo važna, ne samo za naše igrače, nego za našu državu inače. Zasluženo smo na prvenstvu svijeta. Igrači i stručni štab su sami sebi nametnuli imperativ prolaska grupe. Mi smo sami se postavili za cilj ne da pokušamo, nego da prođemo ovaj prvi krug, a ja to s pravom očekujem jer smatram da smo mi poslije Argentine najbolja ekipa u našoj grupi. Selektor Sušić neće mijenjati sastav, neće ni srljati po pobjedu, jer nama odgovara i remi. Ipak ističe da u ovom meču puno očekuje od našeg najboljeg igrača. Vjerojatno onoliko koliko je važan Ronaldo u Portugalu, koliko je važan Neymar možda u Brazilu, koliko je važan Messi u Argentini. Toliko je važan Džeko za nas. Ovaj tim Bosne i Hercegovine ima pobjednički mentalitet i svi u svakom meču žele samo pobjedu. Ja dolazim u reprezentaciju, naravno da pobjeđujem. Nisam zadovoljna ako izgubim. Tako će biti ovaj put i na ovom svjetskom prvenstvu. Mislim, ako ispanemo iz grupe, to bilo veliko razočaranje. Protiv velikih timova igramo dobro, puni smo optimizma i to je razlog zbog kojeg se i ne bojimo ni jednog protivnika. Mi imamo te igrače, hvala Bogu, i ništa, možemo još puno bolje i uvjeren sam u naš kvalitet i respektujemo puno reprezentacija, ali nije na strana. Ovo je ujedno i prvi dvoboj Bosne i Hercegovine i Nigerije. Nadamo se da će naši igrači imati i više znanja, ali i sreće da ostvare pozitivan rezultat.